Nogometna reprezentacija Hrvatske remijem bez golova protiv Belgije zauzela je drugo mjesto u skupini F i tako izborila plasman u osminu finala svjetskog prvenstva u Kataru. U osmini finala čeka ih Japan, koji je završio kao prvoplasirani u skupini E. Meč Japan-Hrvatska igra se u ponedjeljak 5.12. na stadionu Al Janub u gradu Al Wakra. Pobjednik ovog meča u četvrtini finala igraće protiv pobjednika meča kojeg također u ponedjeljak 5.12. igraju najvjerojatnije Brazil s jedne te Gana, Južna Koreja ili Urugvaj s druge strane. Poznati su i potencijalni protivnici ovog para u polufinalu. To će biti pobjednik dvomeča kojeg igraju Nizozemska i Sjedinjene Američke Države s jedne te Argentina i Australija s druge strane.